Možda ste čuli za Telegram, jedna od najvećih aplikacija i najpopularnijih aplikacija za razmjenu poruka na svijetu. Njihov CEO tvrdi da posjeduje veliku količinu Bitcoina. Jako dobra vijest, idemo pogledati koje su to vijesti danas, što to imamo u cryptospace tako da vam želim dobrodošlicu na kanal crypto Teme. Isto tako poziv svima vama, pogledajte malo www.kriptoteme.io. Pogledajte nove članke, trudimo se svakodnevno tako da od srca poziv svima vama kasnije kad završite sa ovim videom, malo pogledajte. Dosta vas me pitalo za Chainlink, zašto je Chainlink skočio onako preko noći, što se točno dogodilo, evo došli su do podataka a, koji je bio okidač, znači dva kita, možda čak jedna osoba stoji, možda nisu dvojica, ali sa dvije adrese su obavljene kupovine u isti tren u vrijednosti 6 milijuna dolara i to je bio okidač. 788 tisuća komada i nešto preko i odmah je bio skok od 6, nešto posto. Iz Indonezije svakako velike vijesti, Indonezija je inače zemlja koja ima 273 milijuna stanovnika. Mi smo početkom godine pričali o ovome, o da su njihovi planovi do kraja ove godine lansirati taj projekt, zaista veliki, veliki mega projekt, znači nacionalna kriptomjenjašnica. To je da vam sad dam za usporedbu, kao da sad Hrvatska, Srbija, Slovenija, Bosna, Makedonija, Crna Gora, nebitno, neka od ovih tu zemalja a, koje nas okružuju da objavi od današnjeg dana mi lansiramo nacionalnu kripto i svi stanovnici naše zemlje mogu u našoj mjenjačnici kupovati kriptovalute, prodavati kriptovalute, čuvati kriptovalute i tako dalje. Jako dobra stvar ja, je, je u Indoneziji ima jako puno i siromaštva i svega, međutim, mega gradovi, pazite, to nije, to nije za frakancija 273 milijuna stanovnika. Tako da postoji jedna velika populacija, velika klijentela i ovo je jedna jedna od najvećih vijesti po meni ovih dana koji sam vidio. Znači, ne da kreću, nego i tu su, gotovo je riješeno. Sve ono što se najavljivalo svih ovih mjeseci kreće. Tako da svakako uh, prst time up palac gore svakako za ovu vijest i dajte jedan like, možete i vi napraviti taj time up, jedan like za ovaj video, a mi idemo pogledati što sam još spremio od vijesti danas. Amerika je opet prodavala Bitcoin, kompanija CryptoQuant je dala svoje izvješće. Mi smo ili tamo kad je to bilo treći mjesec, početkom trećeg mjeseca, oni su prodali jednu veliku količinu, nekih 9800 komada, tako nešto je tada prodano i evo sada izgleda da su opet prodavali. 12.7. znači Amerika je prodala još 8200 komada Bitcoina. Sek koji je nedavno izgubio tužbu protiv, protiv, protiv Ripple-a, znači velika stvar za XRP naravno to smo već sve prokomentirali međutim SEC kod Amerike traži još novaca u svoj budžet da bi se još više mogli boriti protiv kriptovaluta, kriptospace i tako dalje. Kažu da im je potrebno čak 72 milijuna dolara budžeta da mogu zaposliti još ljudi, da mogu još pojačati redove u ovome ratu protiv cijele ove kripto zajednice. Znači, nevjerojatno ljudi, nevjerojatno. A nogometni klub Milano, nakon što su promijenili cijeli menadžment, bilo je tu promjena i u vlasničkoj strukturi, zaposlili su još dosta tih stručnjaka, ušao američki kapital i tako dalje. Njihove procjene su da će im eksplodirati primanja puta dva u sljedeći godinu dana upravo zbog američkog tržišta i jedan od takvih potjeza je i potpis ugovora sa jednom kriptomjenjačnicom tako da će od sada na svom dresu nositi BitMEX. A vi ako vas zanima, ako nemate nalog možda na Femexu, Femex Mjenjačnica, stavljam vam link dolje, možete se slobodno napraviti nalog, uvijek je dobro imati naloge na više mjenjašnice, tako da Femex, zašto ne? Nemojte zaboraviti, www.kriptoteme.io je vaš sljedeći potez. Vidimo se.